spomenuo si da rusi traže da se plin plaća u rubljima eu to kao odbija jer bi to bilo kršenje ugovora kako oni kažu ovaj, na stranu to što su oni uveli sankcije pa ne možeš očekivati da će se ovaj držat ugovora sad mislim jel ali rusi kažu da će zadvorit ventil ako se plin ne bude plaćao u, u rubljima Hoće li se stvoriti neki ono, ne znam, možda će pokupovati rublje Izrael ili Južna Koreja ili Kina, pa će se onda fakturirati negdje tamo, a plin će i dalje ići. Lako moguće, jer u vrijeme najcrnjeg hladnog rata, onog prvog, uh -huh. ovaj, energenti su uh, putovali iz tog uh, Osnivač Glenkora, Mark Rich, je bio česti gost u Moskvi. Uh, bio je gost, uh, govorimo o jednoj od najvećih trading firmi, na svijetu bio je gost nakon pet dana nakon incidenta u, velepo, u veleposlanstvu u teheranu u, u, u toj zemlji i dogovarao je plinski biznis tako da ovaj energenti uh, su jednostavno krvotok industrije i ovaj, uh, njima, će se, njima će se i dalje trgovati i zbog toga što su vjerojatno svi svjesni da je alternativa tom scenariju povratak u srednji vijek, koji bi vjerojatno pozdravili određeni, određeni ekološki aktivisti, Uh, međutim uh, uh, uvijek se postavlja pitanje kako bi, kako bi ovaj to pozdravili zbog toga što tada ne bi bilo ni ovaj struje za eh, facebooke i razne druge ovaj, aktivističke Misliš da vode računa toliko unaprijed ovaj. ne ne vjerujem ali ovaj uh, da, da, kažemo sve kako je, ja, Ali ovo, ovo, tvoje pitanje, ovaj, znači, vrlo vjerojatno će se stvoriti određeni, od, određeni hubovi gdje će se, koji će biti posred, kao što sam rekao i u prošlom pitanju, ne, koji će, biti, mm -hmm. koji će biti posrednici. Znači, vjerojatna je situacija da će plin dolaziti, ne znam, u Mađarsku, Austriju, Austrija ne zaboravi proglasila punu neutralnost vezanu uz, uz, uz ovaj rat, što je dijelom i njihova tradicija mm -hmm. ovaj, i, i, i iz prošlog hladnog rata. Tako da je moguće da će se u Austriji koja je između ostaloga ima izrazito dobar bankarski sektor kao i Švicarska moguće je da će se tu vršiti ovaj, nekakva, nekakva trgovina i onda iz toga iz toga haba prodavati prodavati plin dalje. Naravno, ova cijela situacija je dovela i do toga da ćemo mi posve sigurno nabavljati dio plina i dalje iz nekakvih, iz drugi, ne i dalje, nego nadalje iz nekakvih drugih, drugih izvora, jer je dogovoreno to i sa SAD-om. Dogovara se s Katarom, naravno Katar je zainteresiran za to. Međutim, dugoročno, ali to u pripremi smo ovaj, razgovarali to su i neka druga pitanja da ti sad ne izbijamo ovaj razgovor ali ovaj du, d, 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 to, to su dugoročne stvari zato što kratkoročno je nemoguće zamijeniti ovaj u potpunosti ruski plan a je li moguće dugoročno znači pričamo prije svega o gospodarstvima poput njemačkog doduše ali i hrvatskog eh, ako je europa ozbiljna sa sankcijama zašto nije zabranila uvoz glavnog proizvoda? Pa dobro, to da je to glavni proizvod, to isto treba uzeti s rezervom. Mis Ruski Naravno, proizvod, naravno da je. Međutim, kad, gledate, kad gledaš strukturu ruskog proračuna, recimo na 2020, odnosno 2019. i 2020. godini, i usporediš i s, ne znam, sa 2000-om, onda ćeš vidjeti pad uh, fosil, uh, utje, uh, udjela a, a, ugljikovodika, a, izvoza ugljikovodika u proračunu sa nekakvih 60%, na sada nekakvih, ako se ne varam, 30%, 30%. To je opet jako veliko, jer ako usporedimo s Hrvatskom, gdje je 20 i nešto posto BDP-a, turizam i svi govorimo da imamo uh, uh, nizozemsku, odnosno turističku bolest u financijskom smislu, onda naravno da je i ovo veliki postotak, no on se nešto, on se nešto smanjio, pogotovo se smanjio nakon uh, na, kada kad je Vladimir Putin zapravo se pripremao za o, ovaj ili sličan scenarij nakon aneksije na aneksije Krima, kada je diversificirao, e, pokušao diversificirati ekonomiju i učiniti je samodostatnom u ovom prehrambenom, prehrambenom dijelu. Naravno, u tome niko ne može uspjeti, nije uspjela ni Albanija envera Hođepa, ne može ni zemlja poput, poput Rusije, ali o to kažem o tom potom. Um, moguće je sve je moguće zamijeniti, sve je moguće, moguće napraviti, pitanje je samo cijene. Um, Ove vremena... plinovode, pli, i, cijena i vrijeme to je, je sutra si, si zavrnu pline, recimo, da zavrnu pl sve plinovode prema Europi. Njima to nije u interesu jer im treba novac, ok, ali hipotetički je to učinio šta ćemo mi šta će njemačka pa resim, meni, koja je se jako čini, meni se čini da znači sve ovisi sve, sve o infrastrukturi Infrast, za infrastrukturu je potrebno neko vrijeme terminal se ne može napraviti u dva dana kao što se plinovod ne može napraviti ni u godinu dana radi se nešto, radi se nešto duže tako da u nekakvom srednjem roku je sve moguće. Međutim, Europa nema, a, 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 znači nemamo ni dovoljno plinovoda. Baltički plinovod koji sam spomenuo bit će gotov možda sljedeće godine i tu, tu, tu ćemo imati nekakvu, ne, nekakvu alternativu. A, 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 e, kako vodi taj baltički a, plinovod, daj pojasniti. On, on ide iz Sjevernog mora uh -huh. preko baltičkih zemalja u Poljsku i Njemačku tako da on, uh, on uh -huh. bi trebao ovaj norveški plin uh -huh. uh, dovoditi prema prema Europi. Uh, Azerbejdžanski plinovod je gotov, uh -huh. na njega se sad spaja Grčka, uh, spaja će se i Hrvatska uh -huh. uh, u procesu osnivanja zajedničke tvrtke albanskog uh, uh, operatera plinskog sustava Crnogorskog Hrvatskog. Uh, tu će se tu će se dobiti ovaj, spajanje na ovom južnom dijelu hrvatske na taj, taj plinovod ali pitanje je pitanje kada će to biti kak, kak, pitanje je kapaciteta vi imate i, Azerbe i alđerski plinovod prema Pirine, ima, ali on je više zatvoren nego otvoren zbog toga što su alđeri i španjolska u permanentnom zamrznutom konfliktu oko maroka i zapadne sahare i onda je on malo otvoren, malo zatvoren, znači tu, tu ponovo imamo, imamo probleme. Eni je našao jedno polje, uh, koje je najveće na sjevernoj poluci, uh, sjeverno od Egipta. Ono je trebalo 2020. krenuti u eksploataciju, međutim bila je kriza, još uvijek nije, hoće li ove godine, vidjet ćemo. To je dio rješenja, naravno. Mm -hmm. Um, tu, će biti, tu će biti dosta, do, dosta plina. Znači ta, taj dio. I onda naravno ukapljeni plin. Um, a ukapljeni plin je problematičan zbog toga što nemamo dovoljno LNG terminala. U, u Europi pogotovo ga nema Njemačka koja je um, zapravo um, industrijska lokomotiva Evropske, Evropske unije ona će sad graditi dva ili tri ove. Ovaj, Kako uh, to da oni nisu izgradili, a mi imamo jedan već. Pa dobro, mi ga, im, mi ga, imamo, mi ga ne bi imali da to nije postao strateški projekt EU. Naime, uh, taj projekt uh, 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 terminala za ukapljeni plin u Omišlju postoji valjda trideset godina i pet puta do sada se oformio o ili četiri puta. Mm konzorci da se on napravi i svaki puta su investitori pobjegli zbog mentaliteta hrvatskih političara prema privatnim investicijama.